Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, dobra vam večer, gledate Nacionalno. Večeras s nama u studiju gost Vinkovačke dalekovidnice emisije Nacionalno, ugledni zagrebački odvjetnik i publicist, cijenjeni gospodin Željko Olujić. Gospodine Olujiću, dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Uz to neću zaboraviti spomenuti onu apoziciju prvi demokratski izabrani državni odvjetnik u Republici Hrvatskoj. To će nam biti relevantna referenca na razgovor koji slijedi u sljedećih 60 minuta. Jes, sa zadovoljstvom. Evo, prvo komentar s obzirom evo, na spomenuto. Prvo jedan kratki komentar, dakle, ove političke anarhije u kojoj se trenutačno Hrvatska nalazi. Pitanje je na izgled, evo, nekome možda promatraču koji neće shvatiti, dakle, za pravnika, kada govorimo o politici, onda ne možemo zaobići onu zakonodavni stup hrvatskog društva, stup koji, evo, u 4 godine miruje, a u izbornoj godini umre. Da, to je, naime, nije to čudo. Vi ste dobro uočili da zakonotvorni sklop praktički ovisi, naravno, o politici koja se provodi i o stranci koja je na vlasti. Mi smo sada u izbornoj godini, ne predizbornoj godini, i jasno je da je u toj godini šef oporbe pozvao, recimo, predsjednika vlade da na razgovor, da razgovaraju o trenutnoj političkoj situaciji, kako da se postigne određeni konsenzus koji je potreban Hrvatima bez obzira kojoj stranci pripadaju, i s druge strane sigurno da se ispremi ova politička garnitura koja je na vlasti za odlazak, jer ona će otići po svoj prilici na ovim izborima. I što se dešava? Opet bezobrazluk, opet jedan atak zločestoće, bahatosti i prostakluka od strane predsjednika vlade. Nije on nikakav premijer, on je zapravo predsjednik vlade, koji u svojim porukama poseže za nečim što se zove isključivo svađa. On jedino egzistira na način da se svađa s ljudima. Međutim, Tomislav Karamarko kao šef opozicije uputio mu je jedan ljudski, dobrohotan poziv: sjednimo za stol, porazgovarajmo. Što on, Milanović, radi? Milanović ga proziva za nešto što nema veze sa temom o kojoj se radi. A drugo, što je vrlo bitno, on poseže za time da ga poziva na sučeljavanje. A s druge strane, taj isti Milanović ne želi reći kad će to biti izbori, državni izbori u Hrvatskoj, pa valjda je to šef opozicije zaslužio, kao i sve parlamentarne, pa ako hoćete i van parlamentarne stranke, imaju pravo saznat taj datum. Naravno, on sa svojom bahatošću to ne čini. I što se sad dešava? Dešava se to da kaže vam, recimo, zašto je ta bahatost i zašto je taj bezobrazluk kod Milanovića tako jako izražen. Izražen je zbog toga jer je u predizbornoj kampanji, prije nego li je došao na vlast, govorio ljudima: živjet ćete bolje. Pozvao je hrvatske radnike i seljake i vidimo kako žive. Žive katastrofalno loše. Drugo, on isto tako sa svojim pristupom, šta je obećavao? Obećavao je decentralizaciju. Vi Slavonci znate što je od te decentralizacije ostalo. Apsolutno ništa. Dakle, ne preostaje mu ništa drugo da sa jednom zločestom svađalačkom retorikom koju on vrlo umješno provodi, stalno viče: nemojte, boji se naravno što će izgubiti vlast, i stalno viče: nemojte slučajno povjeriti svoje povjerenje opozicijskoj velikoj stranci Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dakle, da sažmem, Milanoviću naravno da nije lako. On se osramotio, on je pokazao svoju nesposobnost. Njegova vlast je korumpirana, ona je u provođenju državne politike nedosljedna, oni su nesposobni i oni lažu. Oni otvoreno lažu ljudima. Dakle, da sažmem u odnosu na Milanovića, Milanović, dakle, vjerojatno gubi vlast, a ne samo da gubi vlast, nego neće ništa ostati niti od njegove stranke na čijem je on čelu. Po svojoj prilici oni više neće biti perjanica u vođenju ljevice u Hrvatskoj.
Evo, ovo stihijsko djelovanje socijaldemokratske partije u izbornoj godini svodi se, kažete, na svađanje. Kako se manifestira to svađanje? Dakle, na svaki konstruktivni prijedlog ili na svaku kritičku observaciju, bilo novinara, bilo oporbe, Milanović se vraća na Ivu Sanadera. Pa kolika je, evo, vjerojatnost da će nam se zaista Ivo Sanader dolaskom HDZ-a na vlast vratiti u Banske dvore? Da, ne, to je fait accompli, pitanje on je politički mrtav, gospodin Sanader. Ja ne bih sada, ja ne volim o ljudima koji su na podu, kojima eventualno treba pružiti ruku da se dignu sa poda ako su pali, ne volim ih napadat, a pogotovo nekog ko je politički potpuno eliminiran. Ja želim sve dobro Sanaderu. Zašto? Jer procesi koji su protiv njega vođeni imaju svakako političke natruhe. No, o tom potom to će sudovi reći. Ono što je sigurno da je Hrvatska demokratska zajednica prošla jednu, da tako kažem, svoju katarzu. Prošla je katarzu i svakom je jasno da je ona danas osvježena, da je ona itekako spremna da ozbiljno preuzme vlast koja će po svojoj prilici uslijediti na državnim izborima. Ali to još uvijek ne znači da će u Hrvatskoj teći med i mlijeko. Potreban je u svakom slučaju konsenzus među hrvatskim političkim strankama i u našem narodu. I otud je i bila volja i logična i ako hoćete i pristojna od strane Tomislava Karamarka kada je pozvao Milanovića da sjednu za stol. Međutim, ono što valja reći, ne smije se tu, znate, samo gledat, bit će potrebni vrlo veliki potezi, možda i bolni, da Hrvatska konačno krene naprijed. Da se prestane ono što ti antifašisti stalno nameću, da prestane stalna ta podjela Hrvata na one koji su državotvorni, pa ih se naziva nacionalistima, pa ih se naziva fašistima, u najmanju ruku bolesnim ljudima. S druge strane, taj antifašizam koji je puno zla učinio hrvatskom narodu od 1945. na ovamo. Ne zaboravimo da od Blajburga i blajburških puteva i križnih puteva koje su Hrvati prošli, izginulo je preko pola miliona ljudi. To Hrvati moraju znati, ali jednom zauvijek treba podvući crtu. Gdje treba podvući crtu? Pa Hrvatska je u svom osloboditeljskom ratu, kada je pod vodstvom pokojnog doktora Franje Tuđmana, državnika, kada je stvorena Hrvatska država, ona je kolosalnu veliku pobjedu učinila i najveću pobjedu u 20. stoljeću koji je hrvatski narod učinio bio je osloboditeljski rat. Pa neka bude to crta koja će se povući da Hrvatska postane moderna država. Drugim riječima, ako će se nastaviti, ovo tvrdim sa punom odgovornošću, ako će se nastaviti stalna podjela na vaše i naše, na one koji su stradali, Bože moj, u Drugom svjetskom ratu i naravno na one koji su stradali poslije rata upravo politikom Josipa Broza Tita, jednog od najvećih zločinaca u 20. stoljeću, ukoliko će se nastaviti sa time, za Hrvatsku neće biti dobro. Mislim da s te strane Tomislav Karamarko i Hrvatska demokratska zajednica pokušavaju učiniti da dođe do pomirbe, nego do nacionalnog konsenzusa, kako bi se hrvatska politika konačno počela baviti onim što je neophodno potrebno, a to je sa pitanjem gospodarstva i da ljudi bolje žive. To je primarno u proklamiranoj politici HDZ-a i ja vjerujem da kad bude obznanjen, da tako kažem, i program, gospodarski program HDZ-a, da će puno stvari biti jasnije. Ajmo se malo vratiti na ovo što ste rekli u podjeli. Prvi dana siječnja 2015. godine Zoran Milanović, dakle političku godinu, kalendarsku godinu, započeo je riječima, citiram, ili mi ili oni. Tu rečenicu možemo reći najbolje su iskoristili pripadnici jednog
parapolitičkog podzemlja, pseudoborci za ljudska prava i malo ranije prozvani antifašisti. I stvorili su u stvari sebi temelje za jedno dobro poslovanje. Oni to vrlo dobro naplaćuju, dakle, od poreznih obveznika. Ali kako komentirate primjenu ne dvostrukih, nego trostrukih kriterija tih istih moralnih inspektora u tim nevladinim organizacijama, građanskim udrugama, civilnim društvima, kako se već sve nazivaju? Recimo, konkretno vraćajući se u prošlost, u jednoj zločinačkoj diktaturi, ideologiji, nalaze motiv oslobođenja. S druge strane, u Domovinskom ratu, vi ste sami rekli osloboditeljskom, nalaze samo elemente genocidnosti koji bi se pak povezali opet sa Drugim svjetskim ratom. Gledajte, zašto ga nazivamo osloboditeljski? Mi smo vodili rat, pravedan rat, i to rat i za oslobođenje, što smo bili napadnuti od strane JNA i oružane pobune do koje je došlo u sve to znamo, a s druge strane i oslobađali smo se od Jugoslavije. Znate, znači, jednako je osloboditeljski rat vođen i protiv Jugoslavije i protiv komunizma. Dakle, ono što je bitno u odnosu na ovo pitanje što ja mogu odgovoriti je to da je to ukazalo, odnosno do čega moramo nedvojbeno doći, i sigurno da je tome tako. Znate, ja ne znam tko je od njih sve činio zločine. I ti očevi i ti djedovi, ali siguran sam da kompletnu financijsku moć, da sve ono što, s čime je potrebno da vodi jedna država, raspolažu sa svim tim financijskim potencijalom upravo oni koji su potomci najgorih zločinaca i ljudi kojima nikad nije bila srcu prirasla Hrvatska. Znate? I to je ono što je žalosno, to je ono što je tužno, i u tim građanskim udrugama, i u bankarskom sustavu, i u gospodarstvu kao takovom, oni dominiraju, njihovi nasljednici. Dakle, nije to slučajno. Dakle, sigurno, znači, nije u pitanju da su u tim vodama kockastoglavi Hercegovci s bijelim čarapama. To nema veze. To je jedna podvala koja je učinjena već 90. godina. Naime, još u Jugoslaviji, znate, kad se je htjelo govoriti, kad se je htjelo Hrvate dijeliti, onda se je govorilo najprije protiv Ličana, pa nakon Ličana protiv Imoćana, pa nakon Imoćana protiv Hercegovaca, pa protiv Dalmatinaca. Uvijek je bila ta intencija podjele među Hrvatima, jer je to i lakše, ono, divide et impera, podijeli pa vladaj. To ćeš onda vrlo lako učiniti. Ali ono što je bitno je da sa financijskim kapitalom raspolažu oni koji su 90-ih godina, se zavukli u mišje rupe, a hrvatska mladost i hrvatski narod je vodio osloboditeljski rat, da bi nakon rata, preuzevši kompletnu financijsku moć u našoj državi, oni praktički zavladali. I zato se i dešava ovo sad što se dešava, da s jedne strane imate jedno silno bogaćenje, a s druge strane osiromašenje hrvatskog puka. A zašto osiromašenje? Nitko ne govori, nitko nije protiv toga da se razvija kapitalistički sustav, ali ne na način pljačke kao što je učinjeno u Hrvatskoj. I tu će, naravno, zakonotvorstvo morati, ovo što govorimo, ali kad to zakonotvorstvo bude, da tako kažem, aktivno, kada ono bude poduprto na način da može biti izglasano u hrvatskom parlamentu, sigurno da će se te usijane glave, ti vladari Hrvatske, neće mirno spavat, ne zato da se neko njima sveti, nego da se dokaže svaka protuzakonitost u njihovim radnjama koje su poduzimali. Kakav je onda, po vašem mišljenju, bolji
model Hrvatskog sabora, ovaj današnji, dakle u kojem oporba sjedi praktički kao ukras na sjedalima, postavlja neka kritička pitanja, observacije. Doduše, evo imamo zadnje vrijeme najbolji primjer Gorana Marića koji je uspio upozoriti na čitav niz devijacija u društvu. Međutim, to nema nikakvog gotovo odjeka. Je li potrebno mijenjati taj model, je li možda bolji onaj model Hrvatskog državnog sabora iz 90-ih sa mislim da parlament, gledajte, parlament ima svoje zakonitosti, ali potrebno je pri tome pripaziti na nekoliko stvari, da vlada koja praktički diktira i plasira nove zakone parlamentu, da to čini na način koji neće biti protkan ideološkim, isključivo ideološkim porivima i s druge strane pljačkaškim, nego da zakoni koji idu u proceduru budu filtrirani i da budu ispitani na svaki mogući način da čine dobro u zaštiti nacionalnih interesa. Gospodin, spomenuli ste ga, dr. Marić, vrlo konsekventno i kao saborski zastupnik, a bome i kao teoretičar u svojoj novoj knjizi daje određene da tako kažem lijekove i recepte kako i na koji način da se izađe iz ove krize, prije svega napadajući onaj brutalni liberalizam koji je dominantan ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi i svijetu. Da. Pa možemo li evo očekivati, konkretno imamo još ovu godinu, vjerojatno je, vrlo vjerojatno s obzirom na tajenje nadnevka točnog izbora, da će vladajuća koalicija na čelu sa Socijaldemokratskom partijom forsirati, da ne kažem silovati, čitavu godinu, pa čak evo i početak iduće, što bi opet značilo jednu katastrofu gospodarsku zbog nedostatka reformi u obliku 6 mjeseci prvih. Ali dobro, to je već druga tema. Ali možemo li očekivati konkretno, recimo sad, imenom i prezimenom od Gordana Marasa, koji nema niti jedan dan staža u realnom sektoru, od Milanke Opačić, koja, evo, osim one spominjane stažiranja kod Jovana Raškovića, isto tako nema dan radnog staža u realnom sektoru. Možemo li od tih ljudi očekivati da budu kapacitet nekakav za prosperitet hrvatske, politički kapacitet ljudi koji imaju iza sebe samo izglasavanje nekakvih stranačkih odluka? Ne, nažalost, mi ne možemo ništa, pa to je na koncu pokazalo i proteklo vrijeme od ove 3 godine, od ove vlade ništa dobro očekivati. Ako njihov prvi čovjek, a to je predsjednik vlade i predsjednik stranke Socijaldemokratske partije, koju molim lijepo, koje klicinizma naziva socijaldemokracijom, a istovremeno hrvatskim umirovljenicima viče, ukoliko nećemo prodati ceste i priobalje i naše otoke, vi nećete primati mirovinu. Zar je to socijaldemokracija? Zar je to ono briga za hrvatskog radnika? Daleko im je kuća od toga. Oni ne misle ni na hrvatskog radnika, a kamoli, dakle, kad to prvi čovjek vrlo jasno u javnosti govori, što onda očekivati od njegovih paževa, od njegovih, ovo što ste rekli, Marasa, koji je, molim lijepo, kada je došao na mjesto ministra, kada je imenovan za ministra u hrvatskoj vladi koju je sastavio Milanović, on je otvoreno rekao da je digao stambeni kredit i da će kroz ove 4 godine, koliko on bude ministar, otplaćivati svoj kredit. Dakle, to je njegovo htjenje za pomoć Hrvatskoj da živi bolje. Još su stari Dubrovčani, postoji to, isklesano je to u Dubrovniku, obliti privatorum publica curate. Zaboravi na privatno kada radiš javno. To je osnovno. A oni isključivo, ne samo da su izdali i da provode politiku koja nije konzistentna i koja je isključivo na štetu građana Hrvatske, to je politika koja je istovremeno i protivna svakoj logici. Pa gledajte vi kako otvoreno lažu, kad sam rekao, kroz one 4 elementa, a to su korumpiranost, nedosljednost, nesposobnost i lažljivost. Pa pogledajte, molim vas lijepo,
kako i na koji način provode natalitetnu politiku i priraštaj stanovništva. Pa oni rade sve da Hrvata bude što manje. A onda lažu više u Njemačkoj. I s druge strane, desetine tisuća naših mladih ljudi u koje je uložen ogroman novac i da ih se obrazuje i školuje, odlaze jer nemaju nikakove budućnosti u Hrvatskoj. To je politika Zorana Milanovića, to je politika socijaldemokracije u kojoj se on kune. To je laž i to treba narodu jasno i glasno reći. 5000 kuna mjesečno za majku četvero djece puta 12 mjeseci, 60000 kuna puta dvije godine, 120000 kuna. Iznos koji, kao od šale, vjerojatno predvodnica u ovom ešalonu egomanijakalnih pojedinaca, ministrica Vesna Pusić potroši na prijevoz avionom iz Istanbula do središnjice Hrvatske narodne stranke za preskonferenciju. Da. Ajmo porazgovarati malo o njenim političkim konsekvencama koje za sobom neminovno povlači. Evo, na stranu ove na izgled trivialne, ali ipak opasne pojedinosti, kao što je gospodin Goldstein u Parizu koji ispod portreta Josipa Broza Tita piše znanstvene radove na diplomatskoj funkciji bez da zna beknuti jednu riječ na francuskom. Ona radi isto tako jedan vrlo opasan posao, kažu ljudi za Veliku Britaniju. Ali njeni odnosi sa Beogradom su ono što je u stvari najzabrinjavajuće. Pa gledajte, to je ta vanjska politika, to je ta politika koja se ne provodi. Vanjska politika Hrvatske bi trebala biti odraz unutarnje politike. Ne može se ona sama za sebe provoditi. Naravno, kada je na čelu Ministarstva vanjskih poslova, vrlo važnog ministarstva, uz unutarnje poslove, plus ona je i prva potpredsjednica hrvatske vlade, kad vi imate osobu koja je totalno pasivna u odnosu kad treba štititi nacionalne interese, a to odmah argumentiram sa dvije činjenice. Pogledajte kako je reagirala kad smo imali tužbu na Haškome sudu gdje je gdje je Hrvatska pokrenula protiv Republike Srbije. Bila je totalno pasivna. Pogledajte u kontaktima sa srpskim dužnosnicima, trči i tri puta se ljubi i čini sve da ukaže i zapravo postupa protivno hrvatskim nacionalnim interesima, provodeći isključivo nekakvu englesku politiku koja je također maglovita, znate. Ja ne vjerujem u urote, ali vjerujem u ono što se, da kako je moguće da ona bude na čelu tako važnog ministarstva vanjskih poslova, a u opoziciji je arlaukala u Hrvatskom saboru kada je bila zastupnica i prozivala Hrvatsku državu da je izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. A kad se uzme u obzir i njezin background, njezina obitelj, da ne govorim, naravno da niko nije odgovoran za čine svojih obiteljskih rođaka, ali moralno svakako je. Kad se uzme u obzir činjenica da je otac bio u nezavisnoj državi Hrvatskoj sudac prijekoga suda, ona naravno želi... Ali netaknut. Ali totalno netaknut i 1945. ne samo da je rehabilitiran, nego mu je omogućena i znanstvena karijera. Uh-huh. I kojeg licinizma nazvao je predmet koji je vodio, pazite molim vas lijepo, znanost, nauka o upravi. Kakva je to znanost o upravi? Naravno, živio je jednim lagodnim životom, šećući od jednog svjetskog kongresa do drugog, pa je tako vodio i svoju kćer koja je bila jako loš đak u gimnaziji, pa je ona maturirala tamo negdje na meksičkoj granici i trčeći u Hrvatsku nostrificirala je tu diplomu kako bi se mogla upisati na fakultet. Ista vam je stvar i kad ste spomenuli profesora novije hrvatske povijesti,
na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, a sada poklisara, odnosno ambasadora Republike Hrvatske u Francuskoj, gospodina Ive Golštena. Ivo Golšten, ja to pouzdano znam, upisao je postdiplomski studij dok nije završio dodiplomski studij. Dakle, sve ono što je on, a zašto je to bilo? Bilo je zbog toga jer tada je bila šefica predstojnica za upis na postdiplomski studij, jedna poznata povjesničarka, gospođa Gross, koja je na svaki način nastojala da uđe upravo u toj kvoti te kalendarske godine, pa s obzirom da gospodin nije diplomirao, ona ga je upisala na postdiplomski studij. Kasnije on naravno i završava taj postdiplomski studij i doktorira i ima ovu sveučilišnu karijeru, ali ono prvotno, što je činjenica, jedanput ako je nešto nepošteno i ako je nevaljano, nikad ne može postati valjano. Dakle, sve ono što je kasnije postigao, trebalo bi anulirati kada bi bila zakonitost i pravednost i jednakost svih pred zakonom. Naravno, to nije tome tako, on i dalje napreduje. On je, molim vas lijepo, čak bio i predložen za redovitog člana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, i da nije bilo profesora Pečarića, da nije bilo niza drugih ljudi unutar akademije, a naročito Pečarića, koji je dokazao da njegov znanstveni opus se zapravo svodi na prepisivanje Brantovih, jednog poznatog povjesničara, profesora Branta, i da je dubiozan i njegov doktorat, on bi danas vjerojatno bio i član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Eto, to su vam pokazatelji kako i na koji način se napreduje u Hrvatskoj. Dok s druge strane, naša mladost zauvijek sa one way ticket napušta Hrvatsku, odlazi u Australiju, Novi Zeland i osnivaju svoje obitelji, jer naravno nemaju perspektive u Hrvatskoj. To treba mijenjati. To treba mijenjati i u tom smislu gospodarski program koji će vrlo brzo biti prezentiran hrvatskoj javnosti učinit će sve da spasi što se spasi dade. Ova nauka o upravi me asocirala na jednog isto tako vrsnog pravnika koji je imao znanstveni rad o doprinosu trube, orkestru. Isto tako jedan poznati socijaldemokrat koji je rekao da je koristio svoja pravna znanja kako bi pomogao sebi, a drugima koje je kriv što nisu završili pravo, ali vratimo se mi na manifestaciju loših servilnih odnosa s Republikom Srbijom. Svakome je jasno da ta agresija koju neki nazivaju građanskim ratom može biti lako dokazana slanjem jednog skromnog izaslanstva na Šarengradsku adu na koju se redovito puca na hrvatske državljane. Dakle, nemamo riješeno pitanje granica. Međutim, najozbiljnija manifestacija tog servilnog odnosa jest potpis vašeg nasljednika, a kažu neki još uvijek sive eminencije Dinka Cvitana, radi se o gospodinu Mladenu Bajiću koji je potpisao taj famozni pravni akt čija je polje kažnjavanja. Polje jurisdikcije isključivo je područje Republike Hrvatske, a daje Republici Srbiji pravo da sudi na temelju nekakvih suludih svjedočanstava našim građanima. Tome je kumovao, dobro ste rekli, gospodina Bajića, ali tome je kumovao i bivši predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Josipović. I sad kad vi, ja sam ukazao već javno na probleme koje je izazvao Bajić svojim nezakonitim radom, da ne samo da je u pitanju njegova traljavost, nego da je u pitanju i kaznena odgovornost, pitanje izdaje Hrvatske, pogotovo u odnosu na potpisivanje tog sporazuma, gdje je Hrvatska doslovno stavila glavu na panj, pa sad opalite po nama, pucajte i sudite, jer vi ste ti koji imate zakonotvorstvo u ruci takvo kakvo je, a u zaštiti prije svega Jugoslavije i Republike Srbije. To ukazuje na dodatnu pasivnost hrvatskih vlasti i našeg obrambenog mehanizma, dakle svih kontrolnih mehanizama koji su to trebali spriječiti.
Dakle, to nije učinjeno, naravno da nije, s obzirom na to da su imali ne samo većinu i vladu i državnog odvjetnika, nego su imali i čovjeka u osobi gospodina Josipovića. Znate, meni gospodin Josipović, on je bivši predsjednik Hrvatske države, on meni više nije toliko interesantan, on je meni bio interesantan dok je provodio Milanovićevu politiku. Međutim, ne volim ga zbog tog njegovog odnosa prema stradanju Hrvata i njegovom pasivnošću od 45. nadalje, u njegovom veličanju Josipa Broza Tita i u tom antifašizmu koji je učinio toliko zla Hrvatima. Zbog toga ga naravno ne volim. Ali je dobro za hrvatske nacionalne interese da se mrvi ta ljevica i sigurno je da će on u svom političkom djelovanju, vidimo stranku će nazvati kao da je udruga nekakvih navijača, ali molim njegova stvar, ali sigurno da će određen broj lijevih glasova, da tako kažem, se njemu pridružiti. A društvo koje je sa njim, gospodin Kregar, gospodin Nobilo, gospodin Gabrić, ukazuje zapravo kakav si, takav si, s kim si. Dakle, i oni su njega izabrali i on njih i po svojoj prilici ta politička opcija će biti opcija milijunera. Pa će ljevica uslijed toga postati bogatija. Naravno, ja pritom mislim na prosječnost, odnosno na statističke podatke. Koje je klicinizma da bi hrvatsku ljevicu trebao voditi Josipović, koji je u zadnjih 10-15 godina stekao ogromnu materijalne berive. On je vlasnik nekoliko velikih stambenih cjelina u samom centru grada. Da ga prati doktor Gabrić, koji je praktički pravi kapitalista, a ujedno tobož ljevičar, i Nobilo, koji se obogatio na predmetu Blaškić, gdje je njegov klijent osuđen na 9 godina, tvrdeći da je postojala dvostruka linija zapovijedanja na način da se prebacivala kaznena odgovornost na predsjednika Tuđmana i Gojka Šuška. Ako dragi Bog da, evo dobit ćemo, ako nam se pruži prilika da vas još jedan put ugostimo, onda bismo zaista se mogli pozabaviti gospodinom Nobilom i fenomenom pojavljivanja u njegovim slučajima, fenomenom pojavljivanja davno zaboravljenih pisama koje se na kraju krajeva postavilo kao i krunski dokaz u obrani Tihomira Blaškića, ali tu je bilo i nekih ličnosti koje se spominju u kontekstu Lex Perković. Ali prije nego što odemo na ovo, spominjete Franju Tuđmana i Gojka Šuška. Riječ dijaspora je u starogrčkom jeziku predviđena za ljude koji su uslijed povijesnih nevolja morali napustiti svoju djedovinu i sreću svoju potražiti izvan matične zemlje. To se naravno ne može nikako odnositi na Hrvate u Bosni i Hercegovini, jer nikad u povijesti nije zabilježena migracija iz područja današnje Republike Hrvatske u područje današnje Bosne i Hercegovine. Dakle, Hrvati u Bosni i Hercegovini su isključiv, matičan, izvoran dio hrvatskog naroda. Međutim, na njih se sve češće primjenjuje ta nenormalna riječ dijaspora. Predvodnici su upravo, malo ranije spomenuta, Vesna Pusić i evo, političari bliski njezinom svjetonazoru. I to se najbolje manifestira na zaboravljenim ljudima koji sjede danas u Hagu i čekaju presudu za udruženi zločinački pothvat upravo na čelu s Franjom Tuđmanom i Gojkom Šuškom. Kako komentirate ne pasivnost, nego odbojnost Hrvatske u tom slučaju, evo, koji se lama najviše na leđima Slobodana Praljka? Da, gledajte, ja bih to ovako rekao, da je ključan promašaj obrane hrvatskih branitelja iz Herceg Bosne pred Haškim sudištem. I jednog i Šibenika. Da, u tome što se nije dovoljno jasno shvatilo da je cilj optužbe protiv njih napad na interese Republike Hrvatske, pod jedan, i našu državu kao takvu. Njima se naime dopustilo da ih zastupaju ljudi koji su drugog političkog svjetonazora, koji su na određen način Jugoslaveni. Ja to tvrdim sa punom odgovornošću jer sam bio involviran. Ja sam bio branitelj na Haškom sudištu. Između ostalog sam i započeo sa obranom gospodina Brune Stojića, tadašnjeg ministra obrane Herceg Bosne, gdje me
sud eliminirao iz obrane tvrdeći da ja kao državni odvjetnik, bivši državni odvjetnik, imam određene spoznaje koje bi mogle navodno štetiti obrani, sudac koji me isključio iz te obrane, vrlo mu je dobro bilo poznato, vrlo su mu bili dobro poznati moji politički stavovi, pa je na svaki način nastojao da me eliminira. Po mojoj žalbi jedan sudac je izuzeo svoje mišljenje, ali sam ipak zbog sukoba interesa iz te obrane eliminiran. A šta ja hoću reći u odnosu na tu obranu? I tamo se išlo sa obranom dvostruke linije zapovijedanja. Branitelji su isticali što je u svakom slučaju pogubno bilo za njih same, što se i vidjelo sa drakonskim kaznama koje su ti ljudi dobili. Sada je to u žalbi. Kakav će biti ishod žalbe, ja ne znam. Ja im želim sve najbolje. Nadam se uspjehu. Međutim, poznavajući Haško sudište, poznavajući suce, jer sam punih 2 godine bio na Haškom sudištu, ja sam licencirani odvjetnik Haškog sudišta, mislim da neće biti lako dokazati upravo ovo o čemu govorim, a to je da oni nisu krivi, da Republika Hrvatska nije kriva, nego da se radilo opet o obrambenom ratu i organiziranosti Hrvata na prostorima Herceg Bosne. Od čega? Pa od napada Srbije koja je krenula na Bosnu i Hercegovinu. A da sam ja u pravu, da nije nikakvog separatizma tu bilo, pa dokazuje vam i referendum gdje su Hrvati itekako pripomogli. Da nije bilo njih, ne bi se mogla ni proglasiti tada država. Dakle, mislim da će im položaj biti vrlo težak. Radi se o tuđinskom sudu i šteta je što nije obrana bila iznijeta u pravcu na način da se pomogne prije svega optuženicima koji se nalaze na optuženičkoj klupi, a to je 6 visokih dužnosnika, već da se učini sve da se obrane i hrvatski nacionalni interesi, što bi naravno i njima pripomoglo ako hoćete i u samoj visini kazne. Jer nije svejedno dobijete li vi 5 godina, 4 godine, 2 godine ili 20 godina robije. To je jasno. Samo po sebi užasno. Sve u svemu, je li država Hrvatska napravila sve u svojoj moći? Ne, ona je bila pasivna. Da sebe zaštiti, ne njih. Molim? Da sebe u konzekvenciji. Ne, Hrvatska država je bila prije svega dužna pomoć njima. Ne. Ali im to nije pomogla, bila je pasivna, a bila je pasivna u zaštiti svojih nacionalnih interesa. Zamislite vi što će se desiti ukoliko dođe do potvrđivanja te sudske odluke u odnosu na šestoricu. Kakve će naknade štete početi frcati protiv Republike Hrvatske ukoliko je Hrvatska bila agresor? Pa bi prema tome moglo bi se tu raditi o milijardama, čega naravno nisu svjesni momentalni vlastodržci, jer čine sve da budu što pasivniji, pa i u ovom žalbenom postupku. Ne mogu ne iskoristiti priliku imati vas u studiju, a ne priupitati za jednu političku farsu, jednu pravosudnu farsu koja se očitovala u suđenju doktoru Andriji Artukoviću. Spominjemo Nobila, on je bio tada mlada nada jugoslavenskog tužilaštva, kako se to zvalo. Vi ste se tada dobro upoznali s njegovim djelovanjem. Evo, s današnjim odmahom, kako gledate na to suđenje? Pa gledajte, to je suđenje koje je bilo 1986. Kao što znate, to je bilo dugotrajni postupak, kazneni postupak sa velikom ulogom tadašnjeg javnog tužilaštva u kojem je radio i kolega Nobilo, ali kao izvršitelj, kao osoba koja je bila zadužena da preparira svjedoka zajedno sa gospodinom Perkovićem, protiv kojega sada vodi postupak za organiziranje ubojstva u Minhenu.
Oni su naime, gospodin Perković i gospodin Nobilo su pripremali svjedoka Bajru Avdića da da lažan iskaz pred sudom, što je on i učinio, a na osnovu čega je i donijeta osuđujuća presuda protiv doktora Artukovića. Ja sam kao branitelj, kao šef obrane, zajedno sa svojim kolegama, uspio dokazati da je to svjedok koji govori neistinu, koji je lažni svjedok, koji je nijukom slučaju mu se ne može vjerovat, ali bilo je to badava, a s druge strane tadašnja Jugoslavija, da bi uopće organizirala taj kazneni postupak, morala je posegnut za, da tako kažem i da objasnim vašim gledateljima, za jednom pravnom formulacijom, za jednim zakonom koji nije bio primjenjiv u konkretnom slučaju, a radilo se o kažnjavanju u Kraljevini Srbiji, odnosno tvrdili su da postoji pravni kontinuitet između Kraljevine Srbije, Kraljevine SHS, pa Kraljevine Jugoslavije do DFJ, pa FNRJ i SFRJ, da bi uopće mogli izvesti na optuženičku klupu doktora Artukovića. I to smo dokazali da to nije moguće, s obzirom upravo na ogledni slučaj suđenja ratnim zločincima u Nürnbergu i Tokiju, gdje su se saveznici, kad su organizirali to suđenje, praktički iživljavali nad pobjeđenima, što je uobičajeno u ratovima, s obzirom na ogromne žrtve u Drugom svjetskom ratu, ali kako su oni proveli suđenje protiv njemačkih visokih dužnosnika i protiv japanskih ljudi iz generalštaba, proveli su ga tako da su donijeli jedan specijalni zakon sa retroaktivnim važenjem na štetu okrivljenika, koji je dubiozan po samom karakteru, po samom donošenju. On je protivan svim deklaracijama i svom modernom kaznenom zakonotvorstvu koji je vladao i tada, a vlada i danas. Ali su donijeli taj zakon i po tom zakonu su donijeli osuđujuće presude. U slučaju doktora Andrije Artukovića toga nije bilo. I kada smo, naravno, mi smo tražili oslobađajuću da ga sud oslobodi od optužbe. To naravno nije učinjeno. Sa jednim cinizmom tadašnji predsjednik vijeća i predsjednik tadašnjeg, nije se zvao županijski, nego okružni sud u Zagrebu, donio je presudu kojom ga je osudio na smrt. A kakav je bio odnos tog suca prema jednom starcu koji je bio na optuženičkoj klupi, koji u određenim trenucima nije ni znao gdje se nalazi, pa je prema tome i njegova procesna sposobnost bila nikakva i nije mogao biti izveden na optuženičku klupu, vidljivo je iz toga da je neposredno prije nego li je trebao ulaziti u sudnicu, specijalno su ga preparirali liječnici psihijatri koji su mu govorili, znate, vi ste političar, vi sad izlazite pred kamere, pazite se kako se ponašate. I on jadan, kada ga sudac pita, kad ja govorim, pa ali čovjek spava, druže predsjedniče, a onda ga predsjedavajući pita Artukovića, jel vi spavate? On kaže, no, ja ne spavam, jer je on političar, on smatra da treba nešto sada reći, a istovremeno ga u svojoj obrani kaže, sve su to komunističke laži, a sudi mu sudac koji je sekretar partijske organizacije okružnog suda u Zagrebu. Da. Eto, u takvom ambijentu je on suđen, u takvom ambijentu i to se na određen način vratilo, znate, kao bumerang, jer je bilo suđenje organizirano, pokazno suđenje na način da Jugoslavija od toga ima korist, imala je štetu, jer je galvanizirala. Da, jer je, ne samo da je organizirana, nego se uslijed tih laži koje su svakodnevno bile lansirane putem televizije i krugovala, sjećam se da su upravo u Vinkovcima navijači tadašnjeg vinkovačkog Dinama vikali gdje je živio doktor Andrija Artuković. Eto kako im se to o glavu vrati. Da, spominjete televizije. Evo, pripadnici nekih
pseudointelektualnih i kulturnih krugova imali su ekskluzivitet snimanja toga. I posebno upečatljiva scena koja je usnimljena, dakle, tim kamerama jest ona kad dr. Artuković nije svjestan da se u sudnici nekoliko metara od njega nalazi sin mu Radoslav. I kada on poželi ga vidjeti, a sudac, dakle, dozvoli, dakle, samo vidni kontakt, međutim ne i tjelesni kontakt, i taj starac se slomi od emocija i rasplače. Jeste li mogli u tom trenutku pretpostaviti da će onaj koji mu dobacuje s katedre, onaj tužilac, jednog dana postati vrlo, vrlo upečatljiva, evo, persona u društveno-političkom životu Republike Hrvatske? Evo, čak će se naći i na nekakvom stranačkom projektu Ive Josipovića. Jeste li mogli očekivati da će se u 2015. godini ponavljati scene skočili ga kroz prozor udbaške prijetnje i moguće likvidacije? Pa gledajte, to je poražavajuće. Da mi je to neko rekao, ja bih mu rekao da je lud. Odnosno, da mi je rečeno da, za 15-20 godina doći će do Hrvatske države i ljudi takvoga kova i takvog profila bit će dominantni. Nažalost, to se obistinilo i u svakom slučaju, ali ja uvijek kažem, zaklela se zemlja raju da se sve tajne odaju, doći će sve na svoje mjesto. Ne smijemo gajiti nikakve, da tako kažem, osvetničke manire, ali u svakom slučaju svatko je dužan odgovarati za svoje postupke koje je činio bilo kao državni dužnosnik ili na bilo koji način skrenuo u područje kriminala. Na posljedku, ta aktivnost tih kadrova, pa evo možemo spomenuti i čovjeka kojeg se dovodi u izravnu svezu s Kosom, a to je evo tada donedavni djelatnik pete vojne oblasti, a kasnije državni sekretar za pravosuđe Ivan Fumić, koji je danas ponovno nekakva ličnost koja dobiva udarne termine u dnevniku. On, dakle, dobiva pravo nekakvog obrazovanja mladih naraštaja o moralnim vrijednostima hrvatskog društva, koje se tobože ne treba obazirati na domovinski rat, već svoje ideale tražiti u nekakvim kopitarima koji su jahali po Zagrebu i klali pred sobom. Pa začuđujuće je zapravo da cijela ta klika u kojoj se on nalazi nije našla boljeg, da tako kažem, glasnogovornika. To je osoba vrlo skučenih intelektualnih mogućnosti. To je čovjek koji je bio ili major ili potpukovnik u petoj vojnoj oblasti i sudac vojnog suda. Branio sam pred njegovim vijećem. Vidio sam kako i na koji način provodi ovaj postupak. Totalni jedan ignorant, jedna neznalica, koji je, zahvaljujući poltronstvu, zahvaljujući toj svojoj Jugoslaviji i Jugoslavenskoj narodnoj armiji, čiji je bio pripadnik, napravio zavidnu karijeru, jer je, čuli i vi ste to spomenuli, nakon što je osudio niz Albanaca za kaznena djela koja nikad nisu bila počinjena, naime da su htjeli, između ostalog im je stavljeno na teret da su htjeli trovati vojsku i da su u grah htjeli stavljati otrov, on je avanzirao, on je postao ministar, odnosno sekretar za pravosuđe tadašnje Socijalističke Republike Hrvatske. I kao takav je u njegovoj nadležnosti je bio i pokop doktora Andrije Artukovića, jer je on bio tada sekretar za pravosuđe. Kakvu je on pri tome ulogu imao, ne bih o tome posebno govorio, bit će o tome vremena. Međutim, sve je pokazao i dokazao time kada je za osloboditeljski rat nedavno na Hrvatskoj televiziji rekao, kao što znamo, da je to nije bio rat koji bi njemu imponirao, jer da je razbijao bratstvo i jedinstvo. Pazite,
pod tim bratstvom, jedinstvom, pod tom crvenom zvijezdom, pod tom Jugoslavenskom narodnom armijom kojoj je on pripadao, Hrvati su doživjeli teške strahote od 45. na ovamo, a oni danas, Ano Domini 2015. govori bedastoće tipa ovo što kaže. Dakle, osoba koja je minornog značaja, koja je ali je žalosno i tužno da dobiva tako veliki publicitet na Hrvatskoj radioteleviziji. Da, dobro, evo sama teza da je Domovinski rat bio obrambeni, ali da je sam po sebi negacija vrednota iz Drugog svjetskog rata govori o samim intelektualnim kapacitetima tog pojedinca. Međutim, na posljedku, evo, svi su oni isplivali na površinu nakon te famozne, evo toliko spominjane pomirbe. Tu pomirbu u stvari najviše spominju ljudi koji su spremni prostituirati ime Franje Tuđmana, ljudi koji imaju posebnu medicinsku, dakle, alergiju na lik i djelo Franje Tuđmana. Oni su prvi koji posežu za njegovim imenom kada se priča o tom nesretnom Drugom svjetskom ratu. Pa tako, evo, činjenica da su oni prespavali tu pomirbu, da su je možda dočekali s figom u džepu, govorili nam to da je ta pomirba ipak nešto što se mora apsolvirati nužno kako bi se stvorili ne samo ideološki, nego evo svi, dakle, duhovni, nacionalni i gospodarski preduvjeti za napredak Hrvatske. Može li ta pomirba doći samo, evo, mislim, naravno da ne može, jer vidjeli smo, evo, kroz samo to pismo Karamarka Milanovića, da ne može doći samo tako do nje. Pa kako se onda dođe do te pomirbe? Pa gledajte, prije svega, ta pomirba bila je vrlo mudra kada ju je izrekao predsjednik Tuđman, znajući, pretpostavljajući državnički da će doći do rata. Pa da je potrebno na određen način provesti tu pomirbu kako bi se mogli, kako bi bili što jedinstveniji u obrani i stvaranju Hrvatske države. No što se pritom desilo? Jer ću vam reći iz svog vlastitog iskustva. Ja sam predsjedniku prije toga rekao na jednom od sastanaka kad sam bio državni odvjetnik Republike Hrvatske, pa predsjedniče, zašto mi ne bi sa cijelom ovom bolumentom, jer smo dobili popise ljudi koji su radili za KOS i za UDBA, zašto ne bi išli s tim van da jedan put zauvijek to riješimo? On je meni rekao, nije vrijeme. Zašto? Zato jer ćemo, treba nam obrambeni mehanizam, doći će do rata. Ako tu špijunsku mrežu sada otvorimo, možemo sebi učiniti veliko zlo, a ako ne otvorimo, onda ih možemo iskoristiti za određene probitke u ostvarenju Hrvatske države. Dakle, šta se, i naravno da je to državnički bilo pametno, i ja sam se naravno povukao, ali ono što sam uvodno rekao, bili su zavučeni u mišje rupe 1990. Nakon što smo ostvarili kolosalnu i osloboditeljsku vodili borbu i okončali rat gdje smo pobjednici, oni su kroz to vrijeme prigrabili svu financijsku, gospodarsku i inu moć na način da danas dominiraju, i zato jesmo u ovoj situaciji u kojoj se sad nalazimo. Postoji još jedan oblik pomirbe, ovaj puta ne toliko filozofski, više čak i rodnim listom određen. Naravno, ne govorimo o punim etničkim zajednicama, govorimo o nekim pripadnicima. Naravno, radi se o pomirbi koja se manifestirala u zakonu o općem oprostu. Već smo desetke puta spominjali upravo u ovoj emisiji kako je to dugoročno gledajući jedan veliki, veliki državnički čin, evo, žrtvovanja nekoliko generacija, odnosno jedne generacije ljudi koji bi možda ostali bez svoje satisfakcije, koji bi ostali možda čak i oštećeni u vidu nekakvih satisfakcija za svoje duševne, materijalne i ine žrtve. Međutim, dugoročno gledajući, koji bi mogao stvoriti pretpostavke za konačno suživot između Hrvata i Srba. Sad vidimo da ta pomirba, da taj zakon o općem oprostu funkcionira na način kako se pristupa i tim i prvoj i drugoj Jugoslaviji, odnosno na jedan selektivan način, da se u njega trpa i ratni zločin i sve ono što u stvari nije niti će ikada biti obuhvaćeno zakonom o općem oprostu. Pa gledajte, taj zakon o općem oprostu, kad smo ga donijeli, cilj nam je bio prije svega prekinuti ubijanje, te svijetu pokazati da smo mi mirotvorci, a ne samo osloboditelji Hrvatske, pod jedan. Pod dva, pobunjenici su iza sebe imali
znate, i ustav i zakone SFRJ i SRH, a tome je prisizala i JNA, što je bila službena doktrina SFRJ-a. Tu je politiku pokojni doktor Franjo Tuđman vrlo mudro vodio, ali ja moram ovdje reći, najveći je zločin, znate, izdaja. Dakle, drugo je pitanje to, ako ste vi pristaša SFRJ-a, a tada je SFRJ još egzistirao i postojao, niste mogli biti izdajice, jer ste, ali ste bili izdajica ukoliko ste bili u hrvatskim redovima i ja ne znam nikog da je suđen zbog izdaje ili zbog dezerterstva. Dakle, tu moramo to lučiti, pogotovo što ja nazivam opcionarstvo, a to je da se ne može u zakonskom sustavu Hrvatske imati one koji su optirali protiv nje i one koji su se borili za nju. I tu prepoznajem i bitku koju vode naši invalidi koji se nalaze u Savskoj 66. Ta nepravda njih boli. Znate, to je sol na ranu. Ti ljudi su izgubili svoje zdravlje za svoju hrvatsku državu i danas vide da oni koji su činili zlo, ne samo da su u jednakom položaju, nego su oni još i ravnopravniji i još imaju veće pozicije i beneficije od njih samih koji su stvorili hrvatsku državu, a oni su obogaljeni, osakaćeni i uništeni. Kroz to ja vidim njihov revolt i to hrvatski narod mora prepoznat kada prilazi našim ljudima koji se nalaze u Savskoj 66. Dakle, tu je taj, da tako kažem, kratki spoj što može rezultirati vrlo nemilim scenama ukoliko razboritost i pamet ne prevlada. Možemo li konstatirati da je do tog kratkog spoja došlo 2000. godine promjenom vlasti, da se tada počelo selektivno provoditi zakone od najbenignijih i najbanalnijih primjera, kao što je recimo predsjednička lenta, za koju su predsjednici punih 15 godina pričali da se izobičajio zakon o nošenju, a zakon dakle postoji i nikad nije izmijenjen. Zakon, recimo, spominjemo Andriju Artukovića, čuvara državnog pečata. Mi dan danas još uvijek imamo zakonsku odredbu o čuvaru državnog pečata, a čuvara od smrti pokojnog Ivana Milasa nemamo. Dakle, gdje je to razdoblje kada se zakoni prestaju provoditi i počinju se selektivno primjenjivati ovisno o nečijem partijskom raspoloženju? Pa gledajte, to je ono što čini, čemu država onda? Čini se sve da se svi atributi hrvatske državnosti na određen način ponište. I to vrlo uporno, vrlo lukavo i vrlo zločesto provodi nazovimo je hrvatska vlast, jer ipak ona je legitimna i izabrana je od hrvatskog naroda. Dakle, nije bez veze napasti crkvu, nije bez veze napasti vojsku, nije, sve to ima svoje uzroke i posljedice u htjenju da se rastoči Tuđmanova ideja hrvatske državotvornosti i da mi budemo ponosni u svojoj državi. Ne na način da vičemo dnevno tri puta mi smo Hrvati jer hrvatsku državu imamo, ali da nam se zaštita nacionalnih interesa da bude neprikosnovena i do kraja provedena. Dobro ste spomenuli, postoji zakon o državnom pečatu, postoji niz zakona koji ne samo da se ne primjenjuju, nego se i bagateliziraju i čini sve da ti zakoni utrnu. Sve u želji i htjenju da se rastoči hrvatska država, jer oni ne misle ni na šta drugo nego na svoje vlastite probitke. Čovjek to ne bi pomislio ako gledamo nastupe ovih egomanijaka. Oni su dosta često se pozivaju na jednu ustavnu preambulu, pa se čovjek zapita, ukoliko zaista smo ustanovili da je to skupina, jedna aglomeracija egomanijakalnih bolesnika o taštini, da je to jedan skup, Ante Starčević bi ih nazvao, moralnih i nacionalnih nakaza.
I ako imamo jednu pretpostavku da, koju isto tako često spominjemo, da oni isključivo i nužno kao retribucija za lošu HDZ-ovu politiku dolaze na vlast, a ne kao nešto što u čem je narod prepoznao svoju kvalitetu, treba li onda uopće ova partija, Socijaldemokratska partija Hrvatske, postojati pod tim nazivom, zašto ne bi se nazvala samo partija? Pa ona će doživjeti svoj fijasko vrlo brzo i ja vas uvjeravam, oni neće više biti niti neće niti voditi ljevicu u Hrvatskoj. U Hrvatskoj vi imate danas i unutar SDP-a previranja tipa Komadine, Flege i ostalih, pa pritome kad uzmete u obzir i ove laboriste i onda ove nove ljevičare, pa onda i Josipovićevo htjenje sa ovom grupom koju stvara, to će razmrvit tu ljevicu, što će u ovim sadašnjim trenucima biti jako dobro. Premda bi jedna čestita, poštena socijaldemokracija itekako potrebna Hrvatskoj, ali nikako ne kroz ove ljevičarske udruge i partija koja momentalno Hrvatskom vlada. Gospodine Oliviću, hvala vam na gostovanju Nacionalnom. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste nas gledali. Nacionalno, kako mi kažemo, gledajte svakoga dana, a našu emisiju Nacionalnom utorkom u 20 sati u programu Vinkovačke dalekovidnice. Želim vam laku noć, svako dobro i lijep pozdrav.